U noćnim satima sa utorka na srijedu na nebu će se pojaviti fenomen koji se naziva krvavi mjesec. O kakvoj je prirodnoj pojavi riječ u nastavku putem video veze govorimo sa Emirom Tanovićem, predsjednikom Astronomskog društva Tuzla. Dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav svim gledalcima radio televizije Tuzlanskog kantona, pozdrav vam u studiju. Malo da nam pojasnite o kakvoj je zapravo pojavi riječ. Dakle, to je jedan prirodni fenomen, to se dešava kada Sunce, Zemlja i Mjesec se nalaze u svojoj sjeni. Dakle, Zemlja prekriva Sunce od Mjeseca, Mjesec zalazi za Zemlju do jedne njegove tačke koju mi zovemo umbra i tako on dolazi u hajde da kažem, zaklonjen je od Zemlje prema Suncu i svjetlost koja dolazi sa Sunca na Zemlju reflektuje svoju svjetlost na Mjesec. Mi znamo da boje putuju u talasima, zrac, tako da plava boja putuje nešto kraće, dok crvena ide nešto duže i pošto je Mjesec udaljen jako od Zemlje, ti talasi crveni dolaze do površine Mjeseca i reflektuju se na takav način. Da li će zapravo večeras Mjesec biti crven, odnosno krvav, kako ga Večeras to se dešava upravo sada. A upravo sada? I vrhunac toga će da bude za nekih, ajde da kažem, pola sata i vidi se sa cijele Zemlje gdje je noć. Dakle, znači sada tamo Severna Amerika i tako dalje. Dok večeras kod nas ne očekujem da će bit će neka kao manja sjena, ajde da kažem, polutka koja će moć biti viđena, ali ne tako spektakularno kao što je to trenutno sada na drugoj strani zemljene polutke. Možete li nam reći u smislu kako će se ova pojava ponavljati, je li to česta pojava, kada će biti konkretno vidljiva kod nas kao što je sad vidljiva u Sjedinjenim Američkim Državama? Sljedeće, to se zove i pomračenje Mjeseca također, imat ćemo 2025. godine, dok mi godišnje imamo tri pomračenja Mjeseca, a nekad možda ne imamo ni jedan. Tako da, sljedeće pomračenje, to je krvavi mjesec, bit će vidljiv 2025. godine, a mislim čak sa naše polugodine. Zašto se zove krvavi mjesec? Je li upravo zbog te činjenice putovanja crvene svjetlosti ili te sjene koju slavi? Upravo tako. Da, mjesec dolazi do najniže tačke, to je sjene na Zemlji koju mi nazivamo umbra i Sunce reflektuje, Sunce šalje svjetlost na Zemlju, a sa Zemlje, zahvaljujući njenoj atmosferi i svemu tome, znači odlaze te, da kažem, spektar boja u tim nekim talasima i crveni talas dolazi do Mjeseca i tako ga i reflektuje. Pošto Mjesec nema svoje atmosfere, upravo to je razlog koji mi možemo vidjeti sa Zemlje. Da se lupam gleda sa Marsa ili od nekog drugog nebu, uopće se bio crve. Vjerujem da će biti neki prirodni pojava koji ćete sa nama podijeliti u nekom narednom periodu koji možda nisu tako česte kao krvavi mjesec. Hvala vam što ste govorili za program Radio Televizije Tuzlanskog kantona. Samo da naglasim, Astronomsko društvo Polar stalno radi na popularizaciji astronomije u Tuzli i Tuzlanskom kantonu, pa i Bosni i Hercegovini šire. Pa evo, uvijek imamo neka zanimljiva dešavanja, slobodno. Možemo vam uvijek javiti kada bude nešto. Očekujemo da nam javite i hvala vam za ovo javljanje. Hvala. Dobro.